Gospodo, poštovane sugrađanke i sugrađani, u sklapu Iskon i ovu složit ćemo se veličanstvenu izvedbu pjesme Cvijet čežnje, otvaramo tradicionalnu 41. po redu cvjetnu svetkovinu u carskim podrumima koja se ove godine odvija pod motom Cvit za Split. Nezamisliva je proslava Sudamje bez cvjetne fešte u carskim podrumima. Ona je ne samo dio središnje gradske manifestacije patrona grada Svetog Dujma, već dio povijesti ovoga grada. Njeni korijeni su u tradicionalnoj proizvodnji rezanog cvijeća u Splitskom polju, jer Split je prije pola stoljeća bio središte cvjetnog uzgoja u Hrvatskoj. Bilo je to, prisjetimo se, zlatno doba proizvodnje karanfila od koje je živjelo nekoliko stotina splitskih težačkih obitelji. Sama ideja praznika cvijeća plod je dvojice entuzijasta početkom 70-ih. Profesora Armanda Morene, tadašnjeg tajnika Turističkog saveza grada Splita, i Vsevoloda Sinkevića, zastupnika francuske tvrtke. Hvala Herci, dobro večer i lijep pozdrav svima. I hvala vam što ste došli na otvorenje jedne cvjetne svetkovine 41. po redu pod nazivom Cvit za Split. Isto tako zahvaljujem se gospodinu gradonačelniku što svake godine dođe na otvorenje i svojim primjerom pokaže koliko mu je stalo do Splita, cvijeća i naše tradicije. Zahvaljujem svima koji su dali doprinos ne samo ove godine, već svih godina. To su sponzori, pokrovitelji, kolege iz komunalnih poduzeća diljem Hrvatske, iz udruženja obrtnika, naši dragi prijatelji, a vama svima želim ugodnu zabavu večeras i da uživate u jednoj cvjetnoj manifestaciji. Hvala vam lijepo. Svirajte, svirajte, pjesmu povesite njoj. Svirajte, pjevajte u čaši, neka zvija se boj. Poštovane dame i gospodo, dragi naši prijatelji, evo 41. godinu zajedno u ovim prekrasnim podrumima. Sigurno se pitate, možda i prije 1700 godina ovdje bila izložba cvijeća. Možda ne ovog, ali Brniste sigurno je. Zato se možda i zovemo Split. A jeste li promislili da upravo ove dane, ova prekrasna Brnistra cvate svojom bojom sunca i svojom gipkošću,
mirisom sigurno privlači mnoge. Privukle u naš grad prošli tjedan 50 novinara koji su upravo u ovom prostoru pisali najljepše turističke priče o našem gradu. I zato smo svi danas ovdje, da pričamo priče o našem gradu. Želim vam svima jednu prekrasnu cvjetnu večer, ali još puno, puno prekrasnih cvjetnih godina sa našim parkovima i nasadnima, sa našim cvjećarima, sa našim floristima i svima onima koji vole naš grad ovakvi kakvi jesu. Hvala vam najljepša i uživajte. Pa ćemo proglasiti prvu plasiranu, a to je Katarina Dežman iz Ljubljane. Dakle, ukupna pobjednica međunarodnog natjecanja Florista 2016. godine, kojoj je pripala i nagrada sponzora Mall of Split poklon bon u vrijednosti 1000 kuna. Hvala svim organizatorima svih ovih 41 godinu, ali osobito i posebno i uvijek parkovima nasadima, komunalnom poduzeću grada Splita koje je to uspješno radi 41 godinu. Direktori se mijenjaju, posade se mijenjaju, ali tradicija ostaje. Zorane, ti nastavljaš jednu časnu tradiciju svih tvojih prethodnika i svih tvojih kolegica i kolega. Hvala lijepo još jedan put na svemu ovome. Naravno, turistička zajednica je to isto tako, isto je Alijana na isti način nastavlja jednu dugogodišnju tradiciju praćenja ovog sajma cvijeća koji je stariji nego neki od vas ovdje. I posebno zahvalno bih rekao i Muzeju grada Splita koji je evo, već nekoliko godina nadležan za ove podrume, za ove prostore gdje održavamo ovo tradicionalno. I to prilikom bih rekao zahvaljujući gospođi ravnateljici Narcisi Feri, uz moju malu asistenciju dobili smo jedan mali poklon za nas građane grada Splita. Pa kažem samo da su ova dva dana, dakle uoči Sudamje, petak i subota, dan Sudamje, besplatni ulaz za sve one koji žele posjetiti, bilo stranci, bilo domaći ljudi, da, koji žele posjetiti ovaj sajam cvijeća je potpuno besplatno, otvoreno za svih. Dođite, vidite ovaj prekrasni sajam, pogledajte šta naši cvjećari, floristi i ne samo naši, nego i međunarodni znaju napraviti. Hvala lijepo još jedan put Muzeju grada na ovom jednom krasnom poklonu za Sudamiju. I ovim otvaram sam cvijeće. Dobrodošli i uživajte. Postoje neka tajna veza, ali ne ljubavna, nego jedna posebna veza između Splita i cvijeća. Koja je to tajna? Pa ja bih baš rekao da je ljubavna veza. Baš ona prava, iskonska ljubavna veza, jer i samo ime grada Splita po znanstvenicima u stvari deriva iz grčke riječi aspalatos, a to bi značilo brnistra, koja je nekad rasla u velikom broju ovdje oko Splita i na današnjem području Splita, a još uvijek je ima. Tako da je sigurno postoji ta jedna direktna veza između cvijeća i Splita i to mi danas, odnosno ne danas, nego zadnje 41 godinu uporno dokazujemo radeći ovaj sajam cvijeća za svih nas, Splićane i strance, i goste i domaće. Što donosi ovogodišnja 41. cvjetna priča? A još nisam obišao sam ovaj sajam, ali su mi rekli da ima nekoliko izvanrednih kreacija koje najnovijih
jer svake godine svjećari domaće i strane iznenade sa svojom ingenioznošću i sa najnovijim dostignućima svjećarstva. Tako da pozivam svih da dođu pogledat i jedno malo iznenađenje o kojem ste govorili, zahvaljujući ljubaznosti i razumijevanju gospođe ravnateljice Feri, ravnateljice Muzeja grada koji je nadležan za ovaj naš spomenik kulture podrume grada Splita. Sutra i preksutra ulaz je potpuno besplatan za sve građane i za sve posjetitelje. Što donosi ovogodišnja 41. cvjetna priča? Pa puno lipih stvari, a mi možemo reći koje su to. Dakle, jedna cvjetna bajka u podrumima Dioklecijanove palače pod nazivom Cvit za Split. Puno izlagača iz cijele Hrvatske kroz obrtnike, puno cvjećarnica, floristi, tako da su podrumi prepuni, imamo kao i uvijek skoro 100 izlagača i presretni su zbog toga. U kojoj mjeri je grad, regija, država, pa ako možemo biti slobodni, i Europa i svijet su prepoznali ovu manifestaciju, u kojoj mjeri je praznik cvijeća splitski brend? Pa praznik cvijeća je splitski brend, to je jedna od najstarijih gradskih manifestacija, već 41 godinu se održava, a mislim da je kolegica na konferenciji pročitala da je oko 30 izlagača iz raznih zemalja bilo u Splitu kroz ovaj niz godina i oko 400 domaćih izlagača. Gospođo Dežman, iz Slovenije, iz Dežele, direktno u Split, prvi puta i odmah prva nagrada. Je li ova nagrada iznenađenje za vas? Pa, željela sam si da pobedim, pa da. Pa nije iznenađenje, puno sam vesela, no. Puno ste vesela? Ja. Iza nas se nalazi vaš rad, par riječi o tehničkoj izvedbi ovog rada koji je u kategoriji florista proglašen najbolji. Tu sam upotrebila glorioze, orhideje, kale, vanda orhideje, vrtnice. Sa tim okvirjem sem dobila globino. I tu je kao okno. Koliko dugo ste radili na ovom projektu? Uro pa pol, sat i pol. 41. cvjetna priča je prije nekoliko trenutaka otvorena. Što kazati za sami početak? Što očekujemo ovih narodnih dana u Splitu? Pa zasigurno nema bolje kulise i boljeg mjesta od 1700 godina starih zidova gdje ovo cvijeće dolazi još više do izražaja. 41. godinu turistička zajednica sudjeluje u osmišljavanju izložbe cvijeća i 41. godinu se hvalimo sa ovim što možemo napraviti u našim prekrasnim podrumima. A naravno da su nam to nesebično pomogli naši vrijedni cvjećari, floristi, brojni vrijedni ljudi našeg grada koji zaista uživaju u cvijeću, jer mi smo jednostavno ljudi koji uživaju u svemu lipome, a to je cviće, muzika, okusi, mirisi. Kad smo već kod impresija, ne možemo zaobići priču koja se zove 50 vrsnih novinara koji su ovih dana posjetili Split. Sa kakvim utiscima odlaze iz našeg 1700 godina starog grada? Meni je u sjećanju ostala jedna divna rečenica novinarke, naše Taljanke, koja je izjavila da jednostavno Split morate voliti. Jer kaže, kad upoznate ove ljude, kad vidite ovo bogatstvo kulturno-povijesno, gastronomsko, oni su uživali u svakom trenutku i svi su toliko bili oduševljeni, a mnogi od njih su bili prvi put. Oni su najpoznatiji turistički novinari svijeta, sa njima u pratnji su bili direktori svih predstavništa Hrvatske turističke zajednice u svijetu. I mislim da smo im poslali najljepše razglednice i najljepše poruke i vjerovatno zbog njihovih članaka mnogi gosti će doći u grad Split. Gospođo Tadin, ovaj krasan paun iza vas je vaša kreacija. Koliko ste dugo radili na ovoj kreaciji? Pa sama izrada cvjetnog dijela, znači, trajala je cijeli dan jučer, a konstrukcija je napravljena dan ranije, znači u pravilu 2 dana. Kako je došlo do ideje da upravo ove godine prezentirate splitskoj javnosti jednog lijepog pauna?
Pa slušajte, to mi je bila želja da napravim izazov i evo odlučila sam se da ove godine baš bude bijeli paun kao jedna od najljepših životinja na svijetu, da bude tu na Splitskom festivalu cvijeća. Split to zaslužuje i nadam se da sam opravdala povjerenje ljudi koji su mi dali ovaj dio da izlažim na njemu. Riječ dvije o tehničkoj izvedbi, od kojeg cvijeća je napravljen ovaj paun? Pa konkretno, znači sam rep rađen je od dendrobium orhideja bijelih, a tijelo je rađeno od bijelih margaritela, kordilina i medeula kao girlanda zelena i tu su još dekoracije od hortenzija plavih i bijelih. Konstrukcija je rađena naravno žičana sa spužom, cvjećarskom i sve ostalo što ide kao tehnički dio ispod koji se ne vidi. Što ovogodišnja nagrada znači osobno za vas i za vaš trud? Slušajte, kolegica koja je dobila prvu nagradu definitivno zaslužuje svake pohvale, a što se tiče mog rada, čas mi je bilo izlagati u podrumima i zadovoljstvo i nadam se i do godine. Pogledali ste izložbu, vaše impresije? A svaku godinu me ponovo iznenade. Uvijek mislim da ne može bolje i onda iznenađenje. Umjetnici, doma nadahnuća i oduševljenje. Vaše impresije? Isto tako, lijepo. U početku malo suzdržano, puno modernizma u onoj velikoj dvorani, ali sada svaka prostorija ima svoju temu. More, glazba, nebo, oblaci, brodići, prekrasno. Nešto što bi posebno izdvojili? Ovog pauna. Ovog pauna ovdje tu iza. Vi? Isto. Nevjerojatno nešto da se ovo može napraviti. Na spožu posjeća. Spoža, prava mala spoža.